Srdečno vas pozdravljam ispred Krapinsko-zagorske županije. Dobrodošli na ovu virtualnu radionicu za potencijalne prijavitelje na javni poziv udrugama za prijavu programa i projekata usmjerenih očuvanju digniteta i promicanju istine o Domovinskom ratu, psihološko i socijalno osnaživanje, te podizanje kvalitete življenja hrvatskih branitelja na području Krapinsko-zagorske županije. Radionica je koncipirana na način da ćemo prvo predstaviti uvjete javnog poziva putem prezentacije koju ćete imati priliku vidjeti na ekranu. Osim toga, ova prezentacija će biti dostupna i u privitku objavljenog javnog poziva na mrežnim stranicama Krapinsko-zagorske županije. Također ću proći svu obaveznu dokumentaciju, odnosno obrasce za prijavu. Tom prilikom ću vas upozoriti na najčešće greške koje se događaju prijaviteljima, te na izmjene koje su uvedene u ovom javnom pozivu, a u odnosu na prethodnu godinu. Važno je reći da je javni poziv usklađen sa pozitivnim propisima kao što su Zakon o udrugama, Uredba o kriterijima, mjerilima i postupcima financiranja i ugovaranja programa i projekata od interesa za opće dobro koje provode udruge i Pravilnikom o financiranju programa i projekata od interesa za opće dobro koje provode udruge na području Krapinsko-zagorske županije iz 2015. godine. Također, o uvjetima javnog poziva i obrascima koji su sastavni dio ovog javnog poziva raspravljalo se i na sjednici Savjeta za razvoj civilnog društva, te su tom prilikom članovi i članice Savjeta iznijeli svoje prijedloge kako poboljšati ovaj javni poziv u smislu da se smanji broj obrazaca i eventualnih podataka koji nisu nužni za vrednovanje prijave i provjeru ispunjavanja uvjeta, a bili su sastavni dio u proteklim javnim pozivima i natječajima. Neke prijedloge smo uvažili, te ćemo na to posebno skrenuti pozornost u nastavku ove radionice. Javni poziv je otvoren 3. veljače i trajaće sve do 5. ožujka. Opći cilj javnog poziva je osnaživanje organizacija civilnog društva u provedbi programa i projekata usmjerenih očuvanju digniteta i promicanju istine o Domovinskom ratu, psihološko i socijalno osnaživanje te podizanje kvalitete življenja hrvatskih branitelja na području Krapinsko-zagorske županije. Specifični ciljevi vezani su uz pozitivan utjecaj na percepciju članova udruga, na potrebu zaštite dostojanstva i vrednovanja njihovog doprinosa u obrani suvereniteta Republike Hrvatske, kao i na percepciji zajednice o njima. Također, cilj je i podići kvalitetu življenja hrvatskih branitelja, stradalnika i članova njihovih obitelji kroz radne aktivnosti, terapije, sportsko-natjecateljske, kulturno-umjetničke i druge rekreativne aktivnosti koje će pridonijeti njihovoj psihosocijalnoj rehabilitaciji i resocijalizaciji. U okviru ovog javnog poziva osigurano je ukupno 250.000 kuna. Najmanji iznos traženih sredstava za financiranje nije određen, dok je najveći iznos koji se može dodijeliti odabranom programu, odnosno projektu. U uputama za prijavitelje navedena je obvezna pozivna dokumentacija za prijavu programa, odnosno projekata, u točici 2.6. Tamo je naveden 10 obrazaca koje ste dužni dostaviti. Neke od njih dostavljate neposredno pred ugovaranje i to će vam posebno skrenuti pažnju. Sada ću vam pobliže pojasniti obrazac A2 koji se odnosi na obrazac za prijavu. On se sastoji od 3 poglavlja. Prvo se sastoji od osnovnih podataka o podnositelju prijave programa, zatim od osnovnih podataka o samom programu, odnosno projektu, i zadnji dio je kontrolna lista gdje zapravo čekirate sve one elemente koji su važni, sve one obrasce koje trebate dostaviti da bi vam se prijava vrednovala. Važno je da sva polja ispunite, da obrazac ispunite računalom. Na prvoj strani napišete naziv programa i prijavitelja. Molim vas da posebno uvodne napomene pročitate. Ono što sam rekla, znači dijelovi koje niste sigurni kako bi odgovorili, ili ako znate da se taj dio ne odnosi na vas, molimo vas da napišete s naznakom nije primjenjivo. Polja proširujete onoliko koliko je potrebno. Pažljivo pogledajte mjesta označena za potpis. Od ove godine novina je da obrazac za prijavu ne potpisuje voditelj projekta, samo osoba ovlaštena za zastupanje. Ono što je važno, znači prije same predaje prijave, pročekirajte u kontrolnoj listi
gdje imate zapravo sve ove važne elemente taksativno navedene. Sljedeći obrazac koji ću vam predstaviti je obrazac A3, odnosi se na obrazac proračuna. Također je važno da ga, napišete računalom, da ispunite sva polja koja imate. Ono što je posebno važno je da obratite pažnju na postotke, obzirom da oprema i roba ne smije iznositi više od 40% ukupnog proračuna koji se traži od Krapinsko-zagorske županije, a također i neizravni troškovi, znači koji to su oni specificirani troškovi koji su neizravno povezani s provedbom, također ne smiju iznositi više od 40% vrijednosti proračuna koji se traži od ugovorenog tijela, odnosno od Krapinsko-zagorske županije. Također ni ovaj obrazac više ne potpisuje voditelj projekta, samo osoba ovlaštena za zastupanje. Važno je da ga uvjerite. Za ovaj obrazac specifično je da ga u elektroničkom obliku na mediju za pohranu dostavljate u Excel obliku, znači tamo ga nije potrebno ovjeravati radi lakšeg revidiranja kasnije. Sljedeći obrazac je izjava prijavitelja, obrazac A4. Tu zapravo ispunite podatke osobe ovlaštene za zastupanje i naziv udruge, gdje su taksativno navedeni svi formalni uvjeti koje udruga mora zadovoljavati da bi ispunjavala uvjete ovog natječaja, odnosno javnog poziva. Važno je navedete datum, mjesto, ime, prezime osobe ovlaštene za zastupanje i da ga ta osoba vlastoručno potpiše te ovjeri. Sljedeći obrazac je obrazac A5, odnosno izjava o partnerstvu. Za nju je važno da ju potpišu svi partneri na projektu te prijavitelj. Ona se dostavlja vlastoručno potpisana od osobe ovlaštene za zastupanje u izvorniku i u PDF formatu u elektroničkom obliku. Znači, važno je da svi obrasci, izuzev obrasca proračuna, dostavljate i u izvorniku i u PDF formatu na mediju za pohranu. Ukoliko partnerstvo u vašem slučaju nije primjenjivo, znači nemate partnere, tu izjavu ne dostavljate. Obrazac A6 odnosi se na izjavu o zapošljavanju. Za nju je važno da se dostavlja bez obzira da li imate zapošljavanje ili ne. Znači, ukoliko nemate zapošljavanja, stavljate nula osoba. Pečatirate ju, naznačite datum i mjesto, osoba ovlaštena za zastupanje potpisuje i dostavlja se također uz obrazac za prijavu. Obrazac A7, to je izjava udruge koja nema registrirano sjedište na području Krapinsko-zagorske županije. Napomenula sam u uvodnom dijelu u kojim slučajevima se mogu prijaviti i udruge koje nemaju registrirano sjedište na području Krapinsko-zagorske županije i takve udruge onda ispunjavaju obrazac A7. Naznači datum, mjesto i potpisuje osoba ovlaštena za zastupanje te takva izjava ovjerava. Uz to potrebno je dostaviti izvješće o organiziranom volontiranju prema nadležnom ministarstvu za 2020. godinu ukoliko ste u 2020. godini provodili organizirano volontiranje. Ukoliko niste, to naznačujete u obrascu za prijavu i ne dostavljate ovo izvješće. Pred samo ugovaranje dostavljaju se tri dokumenta. To su obrazac A8, koji se odnosi na izjavu o nepostojanju dvostrukog financiranja u 2021. godini, gdje naznačujete da niste dobili u cijelosti ili da ste se natjecali, međutim postupak ocjenjivanja još nije završen, odnosno još je u tijeku. Izjavu također potpisuje osoba ovlaštena za zastupanje, ovjeravaju, naznačite datum i mjesto, a dostavljate ju zajedno sa potvrdom Ministarstva financija, Porezne uprave o nepostojanju poreznog duga za prijavitelje, ali i za sve partnere koje imate na programu, odnosno projektu. Ona ne smije biti starija od 30 dana, od dana predaje potvrde, te i uvjerenje nadležnog suda da se ne vodi kazneni postupak protiv odgovorne osobe u udruzi i voditelja programa, također za prijavitelja i partnere na programu, odnosno projektu. Ono ne smije biti starije od 3 mjeseca od dana predaje tog uvjerenja županiji.
Sada ću vam predstaviti i obrazac ugovora, to je ogledni obrazac ugovora. On se nije mijenjao u odnosu na prethodne godine i zapravo sadrži sve one posebne uvjete, opisni obrazac i obrazac proračuna kao i prethodnih godina. Obrazac C1 odnosi se na opisni izvještaj programa, odnosno projekta. Tu smo neke rubrike spojili koje smo smatrali da možemo podvesti pod jedno pitanje. Pa molim vas, obratite pažnju da ne prepisujete od prethodnih godina. Također i obrazac C2 koji se odnosi na financijski izvještaj koji ove godine nismo promijenili, zapravo identičan onome od prošle godine. Međutim, prošle godine smo ga mijenjali u dijelu koji se odnosi na razliku odstupanja, znači između ugovorenih i ostvarenih troškova, tako da obratite pažnju da ste popunili sve elemente. Spomenula sam da prije nego smo objavili ovaj javni poziv, da smo se o njemu konzultirali prilikom sjednice Savjeta za razvoj civilnog društva, gdje su oni iznijeli neke svoje prijedloge kako zapravo smanjiti dokumentaciju i olakšati svim prijaviteljima samu prijavu, da smanjimo dokumentaciju i neka područja koja su možda vidljiva i iz nekih drugih registara ili statuta kojima imamo pristup. Tako da te prijedloge koje smo mogli, koji su u skladu sa uredbom i pravilnikom, smo uvažili ove godine. Eto, to je to što se tiče obrazaca. Ovim putem vam još jednom zahvaljujem na pažnji i vremenu koje ste odvojili da bi čuli detaljnije upute i predstavljanje samog javnog poziva. Ukoliko imate pitanja, molim vas da ih navedete putem obrasca za postavljanje pitanja koji se nalazi na mrežnim stranicama Krapinsko-zagorske županije. Na sljedećoj poveznici koju možete vidjeti na ekranu najkasnije do 18. veljače ove godine. A sva pitanja nekoliko dana kasnije objavit ćemo i na webu. Eto, još jednom vam pozivam da prijavite svoje programe, odnosno aktivnosti na ovaj javni poziv i zahvaljujem vam na pažnji.